Pa mi smo trenutno, činim se, negdje u 44-45 općina. Negdje smo održali skupštine, negdje imamo inicijativne odbore, negdje povjereničke odbore. Mi ćemo izaći tamo gdje imamo ljude na koje možemo biti ponosni, ljudi koji žive principe platforme država, znanje, poštenje, mladi. Ako nađemo 3 osobe, mi ćemo ići sa ti 3 osobe. Ako nađemo 503, mi ćemo ići sa 503 osobe. Ono što mi sada radimo je gradimo kadrovsku organizaciju koja će nam omogućiti da nađemo najbolje osobe koje će moći predstavljati principe platforme. Mi imamo principe, mi imamo karakter. To je nešto što strankama ostalima nedostaje. To ćemo, insistirat ćemo na tome da svi naši predstavnici imaju uopšte to. Pa kada čovjek vidi nekoga, kandidata za bilo koju poziciju, kaže to je član platforme, ljudi moraju da znaju da se toj osobi mora vjerovati i da živi principe platforme.